Dobar dan, dobrodošli u naš prvi podcast Paragraf. Ja se zovem Eli, idemo u četvrti D razred, opći smjer u Miocu. I danas sam sa Lucijom i Marinom i mi ćemo pričati zapravo o našim iskustvima u Miocu i pokušat ću vam dati neke, neke savjete. Pa evo, molila bih da se predstave. Ja sam Lucija Tomeć, idem u četvrti A razred u gimnaziji Franje Petrića, to je matematički smjer i evo veselim se što ćemo danas skupa prokomentirati iskustva vezana za našu školu. Evo ja sam Marin iz četvrtog B razera, dakle također sam matematički smjer, isto sam maturant i evo ako mogu pomoći nekome, rado bih podijelio to što imam. Pa evo, znači prvo pitanje sada za vas. Zašto ste upisali gimnaziju Franje Petrića i evo jeste se razočarali? Je li ona ispunila vaše očekivanja? Pa ja sam u biti od Petog osnovne htjela upisati uh, ovu gimnaziju i uh, onda kada sam došla u sedam i osam razredu na natjecanje državne iz biologije sam pričala većinom sa učenicima gimnazije franje petrića i oni su mi stvarno još više uzdigli sliku o školi nego što sam joj imala i ne bi ne bi rekla da sam se razočarala stvarno mi se sviđa pristup profesora i svi su spremni pomoći uh, i učenici atmosfera mi je odlična i Marina, ti? Ja sam, ja sam tek u sedmom odlučio upisati uh, mioc zadarski uh, nisam se dvoumio previše znao sam da želim gimnaziju i po mogućnosti što bolju, a također i najbliža mi je, je mjesto gdje ja živim. E, no, no, dvumio sam se više između smjerova, a ipak sam na kraju završio u matematičkom, što mislim da je bila dobra odluka s obzirom na moje interese i nekakve mogućnosti, ne znam. Vidim kako ste vi zapravo dosta rano odlučili, odlučili kako ćete ići u mioc. Naprimjer, kod mene je bila situacija ja do samih upisa, uopće zapravo nisam znala koju, koju srednju školu odabrati odnosno nekakav primarni izbor mi je bio mjec matematički smjer, ali pošto sam vidjela da neću upasti zbog uh, zbog bodova jako sam se dvumila zapravo odabra, da li odabrati mijec opći ili otići možda u Baraković i mislim da je zapravo jako pametno što sam što sam odabrala mioc odnosno ja sam osobno stvarno jako zadovoljna i mislim da uh, meni je više, ja sam više imala osobe koje su mi savjetovale da ne idem u mioc. Uh, više zbog te nekakve stigme, joj Uh, tamo su svi štreberi, morat ćeš jako puno učiti, uh, nećeš imati vremena za izlaske, za kave, uh, što se zapravo pokazalo totalno neistinito. Pa imate li vi kakva su tipa vaše iskustva, na primjer s, s tim, stereotipima vezanih za učenike u miocu, dijeli su ona istinita, neistinita, što bi vi rekli? Yeah, ja se tu definitivno slažem ovoga. Meni su isto također govorili, ajme meni, ja znam određenu osobu iz mijaca uči svaki dan, deset sati i ništa drugo ne radi. Naravno ovoga, pokušao sam to ne slušati previše, ali ipak malo dopira ipak to. Naravno, uspostavilo se da to nije istina. Ne znam. Da, slažem se, uvijek je postojala ta neka... Um, kao mi da samo štreberi i slične stvari. Mislim ima ih koliko i u svakoj školi, u svakom razredu uvijek ima netko tko jednostavno je takav dao uči cijelo vrijeme, ali ne bi rekla da ih je išta više ili manje nego u bilo kojoj drugoj školi. Tako da uh, ja osobno imam stvarno dosta vremena i za uh, ići na kavu i van i sve mislim da se sve stigne ako se znamo organizirati kako kada ići van a kada stvarno trebamo sjesti i naučiti nešto. je je sigurno bi se složila s tobom mislim da je cijela ta neka fama oko mioca i kako tamo idu samo štreberi dosta nekako preuveličana mislim da definitivno ima, ima raznih karaktera i ljudi koji mislim biraju zapravo da ne izlaze no ne mislim da je to zato što nemaju vremena nego jednostavno imaju nekakve druge životne navike i nekakve druge izbore odnosno stvari koje rađe, rađe rade u svoje slobodno vrijeme nego idu ne znam po kavama ali evo primjer kada bi morali u nekoliko riječi opisati atmosferu u svom razredu ili općenito u školi kako bi ju opisali pa meni se osobno sviđa kako sam ja iz starigrada grada to je dosta mala škola u Normalno veliki prelazak odmah u Zadar u školu, ali mi je stvarno je jedna od manjih škola u Zadru. I sviđa mi se to što znam za svaku osobu u školi da me zna i da je tu spremna za moja pitanja i slično. Uh, tako da to mi, se, to mi se sviđa što se tiče um, profesora i ostalih djelatnika škole. A što se tiče razreda, uh, u, kao i u svakom razredu ima e, tih par ljudi s kojima se družimo, ali kada se treba spojiti cijeli razred i kada bi se trebalo nešto odlučiti skupa kao razred ili otići negdje kao razred, svi smo složni i stvarno, stvarno se znamo dogovoriti. Da, ja sam se, što se toga tiče, isto dosta ugodno iznenadio, e, zato što svi, svi članovi razreda, koliko toliko, neki manje, neki više, ali uglavnom svi se donekle brinu o svojim ocjenama i o svojem uspjehu naravno nije to ni naj, najvažnije ali svi svi uče nije, ja ne mogu izdvojiti niti jednu osobu koja se nimalo ne trudi i to, to mi je nekako drago da jer čim si u takvom okruženju ono jednostavnije je i tebi nekad nešto prebroditi i zajedno, zajedno ste u svim teškoćama koje školovanje donosi ne znam je, uh. je, ja, ja, sigurno bi se složila s tobom i to sam baš pričala sa dosta svojih prijatelja koji idu zapravo u druge škole, koliko je ta atmosfera u Mijocu, odnosno u samom razredu uh, iako je puno, puno učenika i puno ljudi vidi kao negativno, zapravo jako pozitivna što se tiče, na primjer, učenja i ja znam koliko je meni osobno olakšalo to, pogod... mislim, to bude stvarno šok. Kad se dođe u prvi razred, ne znam, iz moje osnovne škole, koja je bila i zapravo dosta kompetitivna, imali smo dosta dobre učenike, ali opet kada dođeš u atmosferu, 20 ljudi koji su svi prolazili sa 4950 u osnovnoj, i zapravo svi rade i svi pišu domaći rad, svi, s, svima, je, um, svima je cilj dobiti što bolju ocjenu, biti dobri i zapravo atmosfera te gura. Ja znam, meni je, ne znam, pišemo prije ispita, svi pišu jo ja učim, ja sam na ovoj stranici, ja sam na ovoj stranici i tebi onda krivo nećeš biti jo ja jedini najgori i onda svi uče kad stekneš tu nekakvu radnu naviku i jednostavno uđeš u taj ritam, mislim da to jako puno gura učenike. Da, ta zainteresiranost je dosta važna. Ja sam se prvi tjedan e, prvog razreda zaprepastio zapravo. E, nešto, nešto me e, profesorica Hrvatskog pitala, nešto smo na satu raspravljali, ja sam krenuo nešto pričati, jer me ne znam, me prozvali sam ja digao ruku, ne znam sad to, i uglavnom osjeća, dobio sam osjećaj da se 20 učenika okrenulo i gledalo u mene, što je meni bilo, bilo vrlo Nepojmljivo do tad, jer nisam mogao uopće pojmiti da, da, da bi svi bili zainteresirani u to što se događa na satu. Da, definitivno. E, mislim da i zapravo sam, sam taj odnos između učenika i profesora u Miocu je je dosta različit od, na primjer odnosa u barem mojoj osnovnoj školi mislim da naravno tu postoje iznimke svaki profesori su drugačiji ali mislim da stvarno profes, odnosi sa profesorima su nam vrlo korektni i ne znam evo što vi kažete na to kako bi vi opisali naše neke odnose s profesorima ja se slažem uh, većina profesora stvarno uh, i pomogne pomog kad treba stvarno meni su jako često izlazili u susret i kad je trebalo i dizati ocjene i što se tiče natjecanja i stvarno svega tu su i pripreme evo sad ovu zadnju godinu za maturu tako da slažem se da oni su otvoreni ne samo za ovo školsko gradivo nego imam osjećaj da bilo što drugo da ih se pita oni, oni su tu da nam pomognu i da odgovore na naša pitanja tako da da to, to to stvarno da mislim ja u svom životu evo srećom nisam imao niti jedno katastrofalno iskustvo s profesorima mislim dogodi se tu i tamo neka greška nešto što mi se naravno ne sviđa kod ne, nekih profesora ali mislim to je sve neki ljudski elementi ne možeš uvijek samo kriviti osobu da <laughs> ne, da te, teško mi je reći evo baš Lucija, ti si bila spomenula sada kako dosta profesora provodi zapravo svoje slobodno vrijeme pripreme, uh, pripreme za maturu što mislite na primjer jesmo li mi dobro pripremljeni za maturu na primjer kroz ove četiri godine srednje škole mislite li da smo u rangu s drugim srednjim školama iznad njih uh, osjeć, ono osjećate li se spremno mi kao svi smo maturanti osjećate li se zapravo spremno za, za pisanje te mature pa ja definitivno mislim da jesmo u rangu sa svim ostalim školama. E, mislim, naravno, na, to je za sve nas maturante ove godine i prošle bilo i bit će i sljedeće. E, što se tiče korone, štrajkova i svega što smo prošli u ove od, od drugog razreda u biti e, našeg školovanja, to je sigurno to je puno otežalo nam stvari i još ovaj prelazak na drugi kurikulumi i takve stvari, ali mislim da se svi profesori, barem u u čim predmetima ima nekih promjena po kurikulumu, da se svi trude uh, dati nam svo znanje koje su svi učenici do sada dobili. Tako da neke lekcije koje nisu predviđene za, za obrađivanje uh, po našem programu, uh, većina profesora je obradila na kraju krajeva, kao što ti kažeš, u slobodno svoje vrijeme. Tako da, da, mislim da jesmo dosta spremni. Mm, a da, dosta se... Negativnih stvari poklopilo jedno da. na drugo. Imali smo, evo naša generacija primjerice imala zapravo samo jednu cjelovitu školsku godinu za sad, što definitivno ne mogu reći da, da je ekstremno pozitivno utjecalo, no mislim da je ipak dalo neko drugačije iskustvo i ne znam sad, mislim da ćemo biti spremni za maturu definitivno, da možda čak malo previše i nekad brinemo se, neka malo previše paničarimo, ali mislim da je to u neku ruku i dobro, dok to ne preraste u, u, nešto što, što će baš izjedati osobu iznutra, mislim da je uvijek dobro biti donekle nezadovoljan i gurati se naprijed malo pomalo. Da, sigurno, definitivno bi se složila s vama. Ne znam, na primjer, evo sada u, u ovom vašem srednjoškolskom iskustvu u Miocu imate, imate li, neku zgodu možda koja vam je baš u srednjoj školi ostala u sjećanju? Baš nešto specifično možda za Mioc ili za vaš razred ili nešto ovo što bi htjeli podijeliti? Jo, pa, pa to je sad malo teško pitanje. Mislim, meni je, meni je bilo zanimljivo, na primjer, prve dvije godine kada bi prvi tjedan išli na Kuklicu. E, tamo mi je bilo, to je, to je prvi put bilo kad sam došla u prvi razred, odmah prvi tjedan e, idemo na izlet. I meni se to jako svidjelo zato što sam se u biti na tom izletu jako zbližila sa svima. I žao mi je zbog toga što se ukinula ta tradicija zbog okolnosti, ali nadam se da će budućim prvašima biti isto tako zato što znam da sam ja baš na, na tim izletima najzanimljivija iskustva dobila što se tiče odnosa sa uh, prijateljima iz škole i razreda je to, je, to je jako dobra ovoga poanta uh, je jako dobar sistem je zapravo osmišljen za upoznavanje i sve to također uh, spomenuo bih i izlet u zagreb nepre. koji se održavao krajem desetog, jedanestom, tako negdje, to je bio jako, jako dobar. I za, mi smo išli dva puta na njega. Yeah. Da. To je što je dobro, uspjeli smo dva puta uspjeli. išli. <laughs> to, je, to, je, to je jako super, Sjećam se, prve godine smo bili išli u tehnički muzea, druge godine do u muzej prekinutih veza i to mi je baš bio ono jedan od stvarno najzanimljivijih muzeja gdje sam ikad bila. Stvarno je bilo odlično i evo, htjela bih vas pitati, pošto znam da ste oba dvoje odlični učenici, imate li zapravo uzmioc, odnosno Uh, vremena za još neke izvannastavne aktivnosti čime se još bavite na primjer u slobodno vrijeme ili je to samo škola kako neki misle uh, ne pa meni definitivno nije samo škola Uh, što se, mislim, naravno kao što sam spomenula ima vremena izlaske i za sve, ali nešto što bih spomenula zajmo reći izvan nastavne aktivnosti je radila sam uh, skoro svake godine uh, projekt uh, iz biologije, za, ima projekt na naticanje iz biologije i u tom sam išla u uh, jednu školu u Višnjan, uh, oni imaju znanstveno-edukacijski centar i tamo bih radila na svojim projektima i stvarno je škola bila otvorena i da mi daje opravdane sate zato što idem raditi na tom projektu i profesorica iz biologije i profesor uh, su se jako angažirali oko toga i tako da mislim da to je jedna od izvanastavnih aktivnosti koje bi najviše istaknula jer mi je to bilo najzanimljivije u biti sam me najviše to zanima. Je, yeah, mislim, uh... Nije nije da se samo treba posvetiti školi. Naravno, uz e, samu nastavu postoje brojna natjecanja e, smotre na koje se može ići, to, to bez daljnjeg. No, ako se dobro rasporedi vrijeme i sve to ostane dosta vremena za graditi sebe kao osobu posljedice svojim hobijima, interesima, tako da tu nema dvojbe po meni. Je, sigurno bi se <laughs> složila s vama. Mislim da i zapravo i uz sport i uz. I uz druge bilo kakve nastavne aktivnosti, glazbenu školu, stvarno znam puno ljudi u Mioću i u našoj generaciji, u mlađima, koji sve stižu i izvrsni su zapravo u oba dva područja, tako da mislim da nema nikakve ono izlike da se, da se zapravo ne bi moglo stići oba dvoje. I evo, htjela bih vas još pitati, uh, imate li koji savjet, na primjer, za trenutne učenike mioca. na primjer mlađe generacije, za koji predmet ili uh, za nekog profesora ili bilo nešto posavjetovali. Uh, pa, ne znam, ja se uvijek vodim taktikom da se prva javim na ispitivanjima, tako da uvijek dobiješ najmanje gradiva. Tako da mislim da bi to najviše preporučila, zato što je nekako najlakše se riješiti odmah i onda ako, kad počnu oni zadnji sati kada se nitko ne javlja, uvijek strahujemo hoće li nas prozvati ne, a ako se prvi javite neće. <laughs> tako da mislim da je to najveći savjet oko učenja koji bi ja mogla dati. A, najveći savjet je E, moj savjet je to da postanete e, snalažljivi. Zvuči vrlo okrutno, ali, ali u, čemu, u čemu je problem? E, mislim, poslušajte vi što stari imaju reći u vezi profesora, nastavnika, predmeta, bilo čega, no nemojte to uzimati predosono zato što ono, naslušali smo se mi puno savjeta i na kraju je ispalo potpuno drugačije znači. svake, svake godine se zapravo može promijeniti nešto ili bio to kurikulum bio to način rada profesora uglavnom uvijek se nešto može promijeniti nitko neće imati potpuno isto iskustvo i ne valja se previše bazirati na nečijem iskustvu odnosno nečijim pričama tako da postanite snalažljivi skužite što prije, što se događa u kojem premetu kako trebate učiti što kako se profesor ponaša što očekuje od vas i to je to da, složila bi se definitivno s vama. Mislim da je samo uh, bit krenuti nekako bez presinga, bez, bez stresa i, i zapravo ono uh, ići, ići kroz sve to i mislim da stvarno stvar, stvar onda nije problem. Uh, rješavati se svega na vrijeme i ne znam, slušati profesore <laughs> što je više moguće <laughs> ići njima ni zlaku i evo za kraj kako ne bi zaboravila pošto je ovo ovaj specijal ipak nekako posvećeno smašima i učenicima koji razmišljaju o upisu mioca odnosno o upisu neke srednje škole što bi poručili o smašima? odnosno bili im preporučili mioc čime bi im rekli da se vode kakvim osobama bi zapravo preporučili našu školu A, pa ja bi preporučila ovu školu posebno učenicima koji misle nakon nje na neki fakultet na kojim ćemo trebati dobre ocjene s mature, zato što, kao što sam spomenula, jako se brinu profesori, čak i oni koji ne drže pripreme za maturu, se brinu uh, spomenuti nam što bi moglo biti otprilike i dati nam što veći raspon znanja iz njihovog predmeta i sve. Tako da mislim da ova škola jako, jako dobro priprema za maturu i takvim bi učenicima koji imaju takve afinitete najviše i predložila ovu školu. Ali isto tako i učenicima koji i dalje ne znaju točno gdje bi, niti što bi, zato što škola služi u biti tome da se izgradimo kao osoba i da saznamo što nas zanima i mislim da je u tom mjestu vrlo lako moguće i, i lagano. Da, mislim ako već Razmišljate o gimnaziji, kasnije o studiju, a definitivno razmotrite e, naš mioc. jer e, ja sam sad isto postao svjestan toga da mi nismo ni svjesni koliko toga mi zapravo, koliko vještina mi steknemo ove četiri godine, recimo kako učiti, kako organizirati vrijeme, sve te male stvari o kojima se ne razmišlja, koje nisu toliko spektakularne... E, postaneš tek svjestan da si, da se su njima zapravo poboljšao te kad evo, dođeš u četvrti razred i onda se sjetiš kako, kako, si prije ovoga provodio vrijeme, obavljao se obveze u prvom razredu, u osmom razredu i potpuno drugačije i bit će, bit će to m, uglavnom nabolje, nabolje sve to ide. E, također bi rekao da se nekad samo treba prepustiti i uživati, ne znam, složila bi se definitivno s vama i mislim da za sve osmaše koji imaju mogućnost jer zapravo mi od sada svake godine sve teže i teže upisati odnosno općenito za sve srednje škole je zapravo pogotovo gimnazije sve veći i veći ali definitivno bi im preporučila našu srednju školu ne znam zapravo nikoga ko se pokajao tako da mislim da stvarno ne morate se bojati niti strogoće profesora, količine učenja, a nekakve atmosfere. Mislim da smo mi svi tu troje zapravo i dosta različiti i svi smo se zapravo snašli i našli neko svoje mjesto u toj školi. Tako da svima bi zapravo poželjela sreću. I evo, to bi bio, to bi bio kraj našeg, našeg, znači prvog podcasta. Zahvalila bi se našim gostima što su, što su sudjelovali i zapravo podijelili, neka njihova iskustva i znanja. Nadam se da smo vam pomogli i još vam jednom zahvaljujem na, na gledanju i to bi bilo to. Pozdrav od Mioca. <laughs>